Ministar Selimović izdao je naredbu svim šumarijama u kantonu Središnje Bosne da u buduće sječu i prijevoz drveta mogu dozvoliti samo u okviru radnog vremena unutar 5 radnih dana u tjednu. Naime, prema njegovim riječima postoje informacije kako pojedini izvođači radova, sječe i prevoza drveta koji imaju ugovore sa šumarijama vrše šumske krađe izvan radnog vremena ili subotom kada ne rade šumari i inspekcije, a sve pod plaštom regularnog ugovorenog posla. On je naveo i kako postoje indicije o eventualnoj uvezanosti pojedinih izvođača sa šumarima, inspektorima i policijom, tako da je ova naredba, kaže, naišla na dosta otpora. Nekoliko šumarija nastavile su s radovima po starom režimu. Nakon samo 7 dana primjene naredbe, tvrdi ministar, ipak je vidljivo kako su tokovi nelegalne sječe poremećeni. Prvo, nama ne najavljuju. Znači, inspekcija ne zna da se izvodi radovi u šumarstvu. Drugo, na terenu su intervenisali šumari inspekcija pravovremeno i spriječili izvođenje radova preko vikenda. I zamislite, izvođači radova sami ulaze u teren bez ikakvog nadzora i nijedan radnik iz šumarije nema koji bi trebao da bude u sistemu. I ova praksa koja je do sada, i odgovorno tvrdim da odatle potiče velika većina nelegalne sječe na našem kantonu, gdje izvođači radova, to potkrepljujem i dokazom da u Novom Travniku, Vitezu i Busovoću, gdje najviše imamo nelegalne sječe, upravo 100% izvođenje radova u ŠPD-u radi privatne firme. Tamo gdje je procenat izvođenje radova od ŠPD-a učestvuje u jednoj značajnoj mjeri, značajno je manje i krađe u šumi. I nije nam, znači, nećemo dozvoliti više u šumarstvu da izvođači radova u šumu sami ulaze bez ikakve kontrole od strane radnika ŠPD-a nadležno, koji treba da bude prisutan cijelo vrijeme izvođenja radova. Kod samog izvođenja radova vrlo često se dešava, i zato imamo i anekse i ono, kako se to već zove, užitke, one dodatne u šumarstvu, gdje se radovi ne vrše, ne uspostavi se adekvatan šumski red i onda imamo dodatne štete na samom radilištu. Kroz izvođenje dodatnih puteva koji nisu provođeni, prosjecanje dodatnih puteva koji nisu bili potrebni, kroz ine štete koji se načine nestručnim radom. Prema informacijama koje je iznio Selimović, samo u prvih 6 mjeseci ove godine nelegalno je usječeno preko 11.000 kubika drveta. To je, kaže, unosniji biznis od trgovine drogom u kantonu Središnja Bosna. Uz to, problem je što imaju samo 2 kantonalna inspektora koji ne mogu pokriti cijelo područje. Stoga će sljedeće aktivnosti ići u smjeru kontrole pilana. Naime, kontrolirat će se kapacitet proreza i tražiti informacije od Elektroprivreda o potrošenoj električnoj energiji, kako bi se utvrdila eventualna odstupanja i poduzimale sankcije protiv odgovornih.